Trg Svetog Petra bio je premalen da prihvati sve vjernike koji su se htjeli oprostiti s papom Benediktom XVI. U Vatikan je stiglo više od 150 tisuća ljudi iz cijelog svijeta. Na opću audijenciju stigli su i brojni kardinali. Uskoro njih 115 birat će novog poglavara Katoličke crkve. Okupljeni vjernici Svetoga Oca dočekali su s gromoglasnim pljeskom. Njegovo obraćanje često su prekidali u znak potpore, osobito kada je govorio o razlozima svoje odluke. Amare la Chiesa significa anche avere il coraggio di fare scelte difficili, sofferte, avendo sempre davanti il bene della Chiesa e non se stesse. Priznao je kako je u njegovu pontifikatu bilo uzburkanih voda, ali i poručio kako Bog neće dopustiti da njegova lađa potone. I nakon povlačenja pratit ću crkvu molitvom, rekao je okupljenima Sveti Otac. Ono posebno što mi dirnulo, mirnoća i jednostavnost na koji se Papa pozdravio. Pokazao se ponovno i u svojoj poniznosti i u svojoj velikoj ljubavi prema crkvi i kao malen čovjek koji je svjestan svojih granica. Obratio se Papa vjernicima na više jezika, među njima je bio i hrvatski. Srdačno pozdravljam srhovatske otočasnike, dragi prijatelji, hvala na vašoj ljubavi i blizini. Pod zaštitom Majke Marije ostanimo povezani u molitvi i vjeri u Krista ukrslog. Rado blagoslovljam vas i vaše obitelji. Hvalim Isuse Marija. Posebno da nas je još dodirnulo u srce i činjenica da nas je pozdravio na našem jeziku. Kad je progovorio na hrvatskom, mi smo svi ostali bez riječi i zatečeni i bili smo zapravo počišćeni koliko god nas je malo. Sigurno da danas biti ovdje jedna velika iznimna stvar za svakoga vjernika, pogotovo jer je Papa istakao u svome govoru važnost crkve, ne svoju osobnu, nego koliko je zaista crkva važna i koliko smo kao crkva živi. Emotivan je bio oproštaj tisuća vjernika i Benedikta XVI. Koji sutra točno u 20 sati odlazi s čela Katoličke crkve. Tko će ga na tom mjestu naslijediti, odlučit će kardinali elektori. Možda već na svom susretu u petak odrede datum početka izbora novog pape.